dan i dobrodošli u moj novi vlog. Jučer popodne smo stigli na Maldive. Promijenili smo doslovno 2 aviona, Seaplane i Gliser, da bi došli do ovog kraja. I za mene je more. Kućice na vodi. Bile na vodi. Koje ćemo se trpati kroz par dana. Odmah čim smo stigli smo se išli kupati, tako da more je doslovno ovako kako ja volim, a to je toplo. Već će sasvim hladno. A imamo i svoju ljuljačkicu. Tako da većinu stvari koje ćete vidjeti i čuti će biti vezano uz odmor i uživanje na Maldivima. Trenutno smo na doručku sa najboljim pogledom ikada. Sada smo došli na popodnevni snekić. Moja kosa je trenutno sva beach waves. I da, pogled nam je fantastičan, imamo infinity pool. Super promjena s obzirom da smo cijelo vrijeme bili na plaži. Malo da vidimo i neku drugu opciju. Trenutno se nalazimo na drugoj strani otoka i ovdje je stvarno jako slatko. Manje puše, vruće je, ali uz dobar kokus se sve to da riješiti. Tu je jedna super palma. Stave za vjenčanja prekrasno izgleda, tako da ako se idete vjenčati svakako preporučam ovdje na Maldivima. I imaju Sea Garden ovdje gdje možete vidjeti starfish i druge razne ribe. Pravi Robinson Crusoe experience, što je isto jako fora ako imate vremena ili ste sa prijateljima ili dečkom, gdje ćete provesti cijeli dan sami sa sobom bez apsolutno ničega uključujući i interneta. Također možete ići gledati dupine, na rekreativni ribolov i na druge razne aktivnosti poput ronjenja sa bocama kisika.